Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u Vijesti. Za uspješno poslovanje i doprinos hrvatskom gospodarstvu u prošloj godini, Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Slavonski Brod, najuspješnijim je tvrtkama jučer dodijelila nagrade i priznanja Zlatna kuna. Najuspješnije trgovačko društvo u Brodsko-posavskoj županiji u 2023. u kategoriji malih trgovačkih društava dobila je tvrtka Alfa Engineering. U kategoriji srednjih novogradiška tvrtka Klarum te velikih društava Drvna industrija Slavonija. Bitno naglasiti da su to tvrtke koje su izabrali gospodarstvenici prema 20 i nešto pokazatelja. Pokazali su jako dobro poslovanje u protekloj godini i u biti na valu svega onoga što smo već i komentirali, dakle da je prošla godina bila za našu županiju uspješna po pitanju razvoja i napretka našeg gospodarstva. Mi kao gospodarsko vijeće prepoznali smo ove tvrtke koje su danas nagrađene i u biti ovo je recimo jedan dobar način da zatvorimo prošlu poslovnu godinu. S obzirom na sve izazove koji su nas čekali, pa post-covidno razvoj, COVID-no. Mi smo išli samo nekom uzlaznom putanjom. Što se tiče investicija, znači preko 8 miliona eura ulaganja u proizvodne pogone, u novu tehnologiju, isto tako u posjed šuma smo ušli privatnih, tako da evo povećali smo isto tako broj zaposlenih sa 418 na 429. Iza ratara je još jedna loša proizvodna godina. Područje Slavonije i Baranje suočilo se ponegdje s visokim temperaturama i sušama, a negdje i tučom, što je znatno smanjilo očekivane prinose kukuruza. A nije bolja vijest niti o otkupnoj cijeni koju je kukuruz ostvario na tržištu. Što se tiče kukuruza, dakle, odnosno ratarstva, kao dijela poljoprivredne grane, ona je sad zapala u značajne poteškoće već je drugu godinu. Dakle, ove godine se značajne štete očekuju na soji, kukuruzu i šećernoj repi. Ja bih rekao povijesno nikad veće štete nego što će biti ove godine. Što se tiče kukuruza, prije same žetve ona se kretala negdje, ako ćemo uzeti ovu nekakvu relevantnu žito kotacija cijena kojih se uglavnom drže svi kupci, prekupci, nakupci u Hrvatskoj, ona se kretala negdje prije mjesec i pol dana oko 170 eura tona za suho zrno, da bi tijekom žetve ona pala negdje na 160 eura. Dodajem ovome i da je Brodsko-posavska županija jučer proglasila stanje prirodne nepogode uzrokovane sušom i to za svih 26 općina i oba grada, a poljoprivrednici sljedećih 8 dana svojim povjerenstvima mogu prijaviti nastale štete. U povodu Nacionalnog dana borbe protiv nasilja nad ženama u sklopu preventivnog projekta Lili, policijski službenici interventne policije, policijske uprave Brodsko-posavske održali su edukaciju iz vještina samobrane za žene. Sudjelovale su novinarke s područja Brodsko-posavske županije. One su tijekom dvosatnog treninga naučile početničke vještine samobrane koje služe u slučaju napada kako bi dobili potrebno vrijeme za potražiti pomoć. Unatoč povećanju svijesti javnosti o problemu nasilja nad ženama, to je i dalje sve prisutni oblik kršenja ljudskih prava. Zato je za svaku ženu važno znati kako se obraniti. Samobrana je nužna u onom dijelu kada su već žene, kad pričamo o ovom dijelu, kad se nađu u situaciji da ne mogu više izbjeći nekakav direktni konfliktni napad i gdje moraju odbiti napad od sebe, a danas smo radili nekakve ove početničke tehnike samoobrane koje su vrlo učinkovite i pokazale su se kao jako dobre u ovom dijelu odbijanja napada i u krajnjem slučaju nekakve potražiti pomoć poslije tog odbijanja napada. Kakve su bile novinarke? Odlične. Vrlo motivirane, spremne, pune entuzijazma i bilo je zadovoljstvo raditi s vama. Mislim da smo zapamtile neke poteze. Možda su jednostavni, čine se jednostavni, ali su onako efektni. Tako da mislim da ćemo imati učinak ukoliko nam se dogodi, ali evo nadam se da nećemo doći u takve situacije. Domaći teren u Starom Slatiniku i dalje u ovoj sezoni neosvojiva tvrđava za sve klubove. Premda su nogometaši Svačića doživjeli dva poraza na gostovanjima u županiji od Vinogorca iz Brodskog Vinogorja i Tomislava u Donjim Andrijevcima,
na domaćem terenu su i dalje sigurni. Naime, nakon pobjeda nad borcem iz Kneževih Vinograda i Belišćem, pobjeda je sada izborena nad Čepinom. Igrač utakmice bio je domaći napadač Mario Bačić. Prvo je u 17. minuti zabio za 1-0, da bi nakon što je Petar Milić izjednačio na 1-1 izborio i kazneni udarac. Siguran realizator bio je Ivan Martić, da bi vrlo brzo Petar Milić sa svojim drugim golom gostima iz Čepina donio novo poravnanje. U sjajnom prvom poluvremenu Mario Bačić je postigao i treći pogodak za domaćina, kojim je tako osigurao novu pobjedu. Nažalost, gost je došao sa destrukcijom i sa, pa rekao bih, očitom namjerom da isprovocira naše igrače, da pokušamo biti nervozni, što smo prihvatili. Gdje smo recimo u 30 minuta prvi, on nije speš centar, imali smo stvarno dobre prilike, povedemo 1-0 u mir i onda se dovedemo taki nemir, nema razloga za to. Do kraja dana očekuje nas djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku te nestabilno. Vjetar ponegdje umjeren južno-zapadni i južni. Najviša dnevna temperatura danas ide do 26 Celzijevih stupnjeva. Toliko u vijestima. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.